Dotaknimo se, gospodine Zvizdiću, zakona o PDV-u koji je 11 godina isti, ako se ne varam. Prijedlog novog bi trebao da se nađe, jeli, pred vijeće ministara. Vi ćete svakako da date komentar vezano za to. Šta se tu može uraditi? U stvari se tražilo da se odgodi plaćanje PDV-a sa 10. na posljednji dan u mjesecu, kako bi naravno to olakšalo poslovanje privrednicima. Međutim, saglasnosti još nema. Pa vidite, mislim da ja i dalje ostajem pri mojoj izjavi koju sam dao prije 10, 15 ili 20 dana, no treba znati samo nekoliko činjenica. Dakle, zakon priprema Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje. Ja sam već više puta se obraćao upravi i zatražio da nam se pripreme izmjene i dopune zakona o PDV-u da se pošalju ka vijeću ministara. Ne bi bila samo izmjena koja je vezana za produženje roka plaćanja, bio bi to usklađivanje ovoga zakona sa nekim preporukama i standardima Evropske unije. Da li čini se da se baš oko ove stavke nekako najviše prašine pa povedu? Ja sam vrlo jasno rekao da kada taj zakon dođe, da će moj stav biti, ako već u zakonu ne bude dakle ugrađeno pomjeranje plaćanja na zadnji dan u mjesecu, da ću ja takvo nešto predložiti. I uistinu, ja ovo govorim prije svega zbog privrednika, ne zbog nekih političara koji su to pogrešno shvatili i izdaju neka u najmanju ruku nepristojna saopćenja. Dakle, ja ću takvu stvar predložiti, na tome insistirati i sasvim sigurno neću glasati za zakon koji između ostalog ne bude imao ugrađenu i takvu odredbu koja bi značajno pomogla poslovnoj zajednici u Bosni i Hercegovini. Ja sam razgovarao sa većinom članova Upravnog odbora. Nisam zaista kod njih vidio neki veliki otpor u vezi sa tom promjenom, ali evo, mi još uvijek nemamo prijedlog tog zakona. Koliko ja znam, sjednica Upravnog odbora naredna je 6. novembra i ja očekujem zaista da izmjene i dopune zakona budu upućene ka vijeću ministara. Od toga momenta kada to dođe vijeću ministara, ja mogu preuzeti svoj dio odgovornosti za sam tekst zakona, njegov sadržaj i njegovu dalju sudbinu. Dakle.